Gospodine Bauk, kako će im doći ova deložacija, hoće ih pogoditi to što ih selimo? Pa sami su izabrali. Sami su izabrali. Znači, približavamo, HNS-ovci odoše bliže HDZ-u. Ti si mogao ispriječiti deložaciju, ali ono tako tu. Pa ja sam ih pustio, neka odo. Ivo Vrdoljak, Milorad Batinić, odoše nam drugovi, doviđenja, goodbye Bernardo Topolko i Božica Makar. Evo, dragi dame i gospodo, znači upravo je u Hrvatskom saboru izvršena deložacija HNS-ovih zastupnika iz takozvanog oporbenog dijela, znači gdje su bili skupa sa HNS-ovcima i Arsen Bauk ih je gurno ovdje prema HDZ-u, a ove HSS-ovce koji su tu sjedili je prebacio tamo. Eto, živjeli.